stečaj, vodi trgovački sud i vijeće vjerovnika. E, ali oni kažu da ministarstvo vaše i financija treba dati samo suglasnost državnom odvjetništvu koji zastupa državu, dakle vas, a i državno odvjetništvo je država i stečajni sud je država. Zar ne bi svima bilo bolje da i Višanima, i radnicima, i kooperantima, a kao ljudima dobre kaplice, jel tako, onima koji vole dobru kaplicu, zbunili smo se kao da smo nešto popili, ali nismo. Nismo, pijemo vodu. Dakle, svima bi bilo bolje. Svima bi bilo bolje kad bi izišla iz stečaja firma. Vidi se da može dobro poslovati kad poslije tako dobro i normalno da bi bilo stečaj. Bolje i to je jedan od dobrih primjera gdje je praktično stečajem se nije ništa loše desilo, nego dapače, stečaj je tu značio nastavak rada, nastavak obavljanja djelatnosti i zadržavanja zaposlenosti uposlenika.